jesu li to kršćani, jesu li to muslimani, iz kojeg jeli milija dolaze vodeći ateisti današnjice. Svi relevantni podaci, sva relevantna istraživanja, od Galupa preko, ne znam, ovih evropskih nekih istraživačkih kuća, svjetski najpoznatiji zaista, govore da se ateizam zaista širi velikom brzinom širom svijeta. Mlađe generacije, pogotovo, dakle, nedavno sam čitao jedan zanimljiv tekst kako, recimo, u Americi konzervativci sada jako rade na tome, recimo, da Trumpu daju podršku ili sličnim kandidatima, između ostalog iz razloga što nove generacije Amerikanaca koje dolaze ni približno nisu konzervativne, religijski, dakle, ne vjeruju u Boga, sve manje su prisutni u crkvama, sve manje su članovi bilo kakvih kongregacija. Prvi put u istoriji Amerike, kako se radi istraživanje ove godine, je broj ljudi koji je rekao da ne pripada nikakvim kongregacijama, odnosno onaj koji pripada bio većina. I ta krivulja ide otprilike u tom pravcu i u muslimanskim zemljama. U Saudijskoj Arabiji povećava se ateizam, zamislite. Dakle, to su još uvijek mali procenti, ali sva istraživanja pokazuju. U Bosni i Hercegovini je zanimljiva situacija. Imamo jedan veliki broj vjernika na papiru, ovako kad se kaže. Međutim, puno ljudi se ovdje istidi reći još uvijek da su ateisti, ne govore. To ni u Hrvatskoj, ni u drugim zemljama. Pratim to, čitam knjige. Nedavno sam prošao jednu sjajnu knjigu Pilsela, ovoga novinara hrvatskog, Drago Pilsela, jest. U što vjeruju oni koji u Boga ne vjeruju? Dao je priliku hrvatskim ateistima da kažu što oni vjeruju. I 20 i nešto ateista odgovorilo, super zanimljiv esej, meni kao imamu, kao teologu, zaista. I među njima čak ima Bošnjaka, nekoliko vrlo uspješnih ljudi u Hrvatskoj, vlasnika izdavačkih kuća i tako dalje. Vrlo često su ateisti inteligentni ljudi, akademska zajednica zapadna, kompletna je ateistička. Meni kao imamu je to bio veliki izazov, znate. Pa ako samo manje inteligentni i obrazovani ljudi vjeruju u Boga, a inteligentni ne vjeruju, jel to ja nešto ne razumijem? Jel to ima nešto tamo što je, jel, u tom ateizmu istina, a što u ovom islamu nije? I zato sam, između ostalo, krenuo na ovo putovanje, zaista u svim dijelovima svijeta. Ateizam se širi, ima ozbiljnu propagandu. Nedavno sam gledao Richarda Dawkinsa sa par svojih prijatelja koji se hvale kako su preveli sva svoja izdanja na arapski, urdu, farsi, tako ove glavne jezike arapski, muslimanski, ti, jeli, područja zemalja tamo, i kako prate downloade, koliko se, jeli, skidanja imaju, i kažu milionski su to tiraži širom muslimanskog svijeta i preskakaju zbog toga, jer vjeruju da će proširiti svoj utjecaj, jer žele uništiti islam, žele uništiti sve religije, ali islam je naročito, i priznaju to otvoreno, trnu oku, jer je najžilaviji muslimani, onaj se zaista drži, i poseban je, knjiga to također naglašava, karakteristika novoateističkog pokreta, njihova islamofobičnost.